Dakle, mi sutra u Saboru imamo prisegu Turudića. Nevjerojatna 2 mjeseca prije nego što bi trebao stupiti na dužnost. Ja doista ne mogu shvatiti zbog čega se to radi. Valjda zbog one naše najave da ćemo ga smijeniti pa da pokažu koliko čvrsto stoje uz osobu koju su doveli da odradi njihov prljavi posao. Međutim, ono što moram reći je situacija koja se dogodila prošli tjedan sa Povjerenstvom za sukob interesa. Način na koji je povjerenstvo riješilo predmet Milić je pokazatelj kako će Turudić raditi. A gospođa Koveši je to u nedjelju najbolje opisala kao dimnu zavjesu. I upravo je to dimna zavjesa koja treba spriječiti da se u Hrvatskoj nastavi progon koruptivnih kaznenih djela. Rad europskog javnog tužitelja se evidentno opstruira na razne načine. Čitali smo i danas još nešto malo o tome kako nestaje dokumentacija, kako im se nedostavlja. I sve to pokazuje koliko su HDZ i Plenković odlučni u namjeri da spriječe da se oni i njihovi procesuiraju za djela koja su radili. Hrvatskoj se kriminal omotao oko vrata i stežeju i gušiju. I upravo zato su ovi izbori toliko važni i upravo zato pozivamo ljude da nam se pridruže 23.3. u Zagrebu, u Osijeku, u Varaždinu, u Rijeci i u Splitu i da nakon toga izađu na izbore i odrede smjer u kojem će Hrvatska u budućnosti ići. A taj smjer je moderne države, demokratske države i najvažnije od svega, nekorumpirane države. Ovi izbori su vjerojatno najvažniji u Hrvatskoj od onih koji su se dogodili 2000. godine. Hvala, ako imate pitanja, izvolite, a nešto mi govori da imate.